zanemareno. Teško živi, a veće brige, probleme, stres i nedoumice imaju njegovi današnji stanovnici nego njihovi roditelji. Za vratom im sjede banke, krediti, država, porezi. Pitanje je koliko će koštati pšenica, mlijeko, struja, gorivo, koliko će općina uzeti davanja. No nema razloga da tako bude, sve je na dohvat ruke. Zemlja, tehnologija, tržište, proizvodnja, kvalitetni ljudi. A opet nešto nije u redu, kaže Dražen Đurović. Nije u redu to što smo dopustili da se ta prerađivačka industrija, u ovom slučaju mliječna, preda na upravljanje onima koje zapravo nije briga za hrvatskog seljaka. Uloga je države da ne dopusti da hrvatski radnik i seljak postane žrtva monopola stranih tvrtki koje djeluju u Hrvatskoj. Tu se politika ne smije izmicati i reći to je problem između seljaka i te tvrtke, dodao je Đurović. Nevine žrtve bile su i na Jasenovcu i na Blajburgu, osvrnuo se na jučerašnje obilježavanje godišnjice proboja iz Jasenovca Vladimir Šišljagić. Osuđujemo sve zločine koji su bilo gdje počinjeni, no opet smo svjedoci vječite politizacije ovih događaja umjesto da se rješavaju aktualna hrvatska pitanja. Problem gladi ovdje u Hrvatskoj. Iz mjeseca u mjesec jednom je to Domovinski rat, progon branitelja, drugi puta je Jasenovac, treći puta je Blajburg i ne znam nija što. Uvijek aktualna politika izvlači kosture političke iz ormara kad se radi o problemima seljaka, kad su prosvjedi na ulicama, kako bi zapravo zamaskirala objektivne, velike, životne probleme i skrenula pozornost na nekakve druge stvari. Ne želimo biti ni ljevičari ni desničari, već se boriti za politiku razvoja ove naše Slavonije i hrvatske nacionalne interese, a ne politizirati kroz Sabor i institucije političkog sustava da se bavimo potpuno marginalnim stvarima, kazuje Šišljagić. Iako smo proeuropska stranka, dodaje Šišljagić, zamjeram Europskoj uniji koliko su Hrvatsku tijekom pregovaračkog procesa ucjenjivali sa generalima, braniteljima, topničkim dnevnicima, arbitražnim sporazumom, neprimjenom ZERP-a, jer to nije tekovina Europske unije. Na to HDSSB nikada ne bi pristao i naša politika je bila i jest vjerodostojna, zaključuje Šišljagić.